pad južnoga tornja katedrale je ono po čemu će doista svjetski mediji na neki način zapamtiti ovaj potres. Naravno, zašto? Zato što je baština iznimno moćan simbol. Ona je prvo i osnovno jedno od osnovnih uporišta kako urbanog, tako i šireg nekakvog nacionalnog ili državnog identiteta. Način gradnje kakav je postojao u 19. stoljeću, dakle ta specifična armatura koju su oni koristili kako bi učvrstili kamen, nije dovoljna da izdrži ove potresne udare karakteristične za Zagreb. Njezini arhitekti, Friedrich von Schmidt i Hermann Bolle, su isprva nastojali, htjeli zapravo zadržati daleko veći dio izvornih elemenata katedrale. No, nakon što je u potresu od 9.11.1880. katedrala bila jako oštećena, radikalizirali su taj svoj pristup restauraciji i odlučili ukloniti brojne izvorne elemente, kao što je recimo svod u svetištu u unutrašnjosti, kao što je glavni portal, kao što je jedan veliki dio te arhitekture tektonske dekoracije koja danas karakterizira katedralu. Možemo reći da je nesumnjivo potres od 1880. godine odigrao pozitivnu ulogu u razvoju grada. Dakle, on je prvo i osnovno potaknuo ulaganja u recimo arhitekturu, odnosno u građevinske objekte i pokrenuo je gospodarstvo nakon što je ono 7 godina bilo nakon velike gospodarske krize koje su isto izbijale u 19. stoljeću kao što izbijaju i danas. Dakle, nakon 7 godina jedna od najvećih gospodarskih kriza koje su podogodile tadašnji svijet. Onaj smjer u kojem bismo mi trebali ići nakon ovoga potresa jeste da se donji grad osobito revitalizira, da se revitaliziraju blokovi, da se ne ide u pretjerana rušenja, nego zapravo popravljanja trenutne situacije kako bi standard života u donjemu gradu bio viši. Vidimo isto tako, kada usporedimo zgrade koje su sagrađene na Trgu bana Jelačića sa građevinama u onom starijem dijelu Zagreba, na gornjemu gradu ili Kaptolu, koliko u toj drugoj polovini 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća se monumentalizira zagrebačka arhitektura. Dakle, te zgrade grade bogati zagrebački gospodarstvenici. Međutim, način gradnje, materijali koji su korišteni u drugoj polovini 19. i početkom 20. stoljeća, prije nego što se počelo graditi sa armiranim betonom, naprosto su takvi da oni ne mogu jamčiti potpunu sigurnost od potresa. Te zgrade, dakle, podignute nakon 1880. jesu nešto sigurnije od onih koje su podignute prije potresa uglavnom, ali nisu potpuno sigurne obzirom na nekakve današnje protupotresne standarde i sasvim ih sigurno moramo adaptirati kako bi ih pripremili za nekakav sljedeći potres. Kako to učiniti, to ipak trebaju na prvom mjestu reći arhitekti. Ja pretpostavljam da će se ugrađivati nekakve čelične armature. Nisam siguran koliko je moguće armirano betonsku konstrukciju u sve te starije strukture ugrađivati. Mislim da je nužno čuvati u Zagrebu ambijent jer je to ono najvrijednije što Zagreb ima. Nekoliko, dakle, tih najvažnijih, recimo to tako, urbanističkih cjelina Zagreba, osobito recimo Ilicu, pa i Gajevu, Preradovićevu, ulicu Preradovićev trg i ostale, dakle, ulice u samome centru grada treba čuvati u obliku u kakvom smo ih zatekli prije potresa, naravno uz osiguranje struktura u slučaju novoga potresa. Zagrebački neboder na uglu Trga bana Jelačića i Ilice je nesumnjivo primjer jedne zapravo dobre i zanimljive interpolacije. Neki ga smatraju danas pretjerano agresivnom interpolacijom, ali s druge strane donio je, recimo, on je donio jedan dašak novoga, jedan dašak moderne tih 50-ih godina. I mogle bi se dozvoliti, recimo, takve interpolacije u Petrinjskoj. Dakle, u tim nekim ulicama koje su u drugoj polovini 20. stoljeća već vrlo intenzivno izgrađivane ili pregrađivane. Ja uvijek govorim kao zapravo da je Zagreb iznimno dobar primjer koliko je važno čuvati i koliko je dobro čuvati baštinu za nekakav turistički razvoj grada. Pa sigurno je da će se centar dijelom isprazniti od stanovnika, jer moramo znati da ljudi koji imaju novca, koji žive u centru, možda više neće htjeti živjeti u centru zbog straha koji su pretrpjeli od potresa, zbog toga što su svjesni da te zgrade u kojima su do tada živjeli zapravo lošije podnose
odnose potrese u odnosu na nekakve suvremenije armirano-betonske strukture. Centar će ostati rezerviran za posjetitelje, za zabavu, za dakle, apartmane. Dogodit će se ta takozvana Airbnbizacija koja je zapravo obilježila i Pariz ili Krakov ako ste bili u zadnje vrijeme ili Beč, zapravo sve europske povijesne gradove koji su atraktivni turistima.